Darko iz Bosanskih bečara sudjelovao je u kreiranju ovog izazova za našeg Marina. On je osmislio pitanja, kako ne bi bila ona trivialna, znaš, iz biografije koje svi mogu pročitati i svi mogu znati. A ovo zna jedino pravi akter priče. Vjerujem da će doći neka sjećanja i da ćeš uspjeti dati što više točnih odgovora. Može? Pa evo, krenimo. Koliko službena verzija pjesme Sad kada došla si ima pregleda na YouTube-u? To je dobro pitanje. Po mojoj procjeni ja bih rekao da je sada na 11 milijuna i 200 tisuća. Jel? Je. Jer Darko mi je napisao odgovor 3 milijuna. Darko je u krivu. Darko si je zagočio. Tko je prvi otišao avionom iz Amerike s turneje? Ja mislim da je Trale bio u prvom kontingentu ljudi. Ja bih zapisao kasnije na pos. Da, mislim da je Trale otišao prvi. Uh-huh. Još dvojicu tražimo. Da, bili su, evo, pomogao mi je Trale, bio je Viktor i bio je Darko. Ne, nego Šima Jovanovac. Šima, oprosti, da. U kojem je baru snimljena pjesma Ti ne znaš? A to je jedan poznati vinkovački bar, zove se Marabu bar. Tako je. Zašto je kasnilo snimanje spota za istu pjesmu? Pa to je jako dobro pitanje, mislim da taj odgovor nikad nećemo saznati, to bi trebali ovoga našeg dragog prijatelja Zelju jednom pitati. Ne vjerujem uopće ovoga, da nam Zelja upita. To da pojasne, ali ja nisam siguran da postoji službeni odgovor na to. Imali smo mi nekih ideja koje nismo nikada dokazali. Ali... Evo, kaže da je službeno priopćenje, da je glavna glumica imala jaku upalu oka. ona je došla, ali Zelja to zbilja napravio dobro da se nije ni primijetilo. Ok, kažemo 40 godina Bosanskih bečara, ali koju godišnjicu ove godine stvarno slave Bosanski bečari? A sada stvarno, ovisi šta se onda uzima kao početak, stvarni, ali... Šta vam to mogao misliti? Pomoći, prošle godine bila 40. Što nas 41. slavi ove godine? Bravo, je, da. Tko je dao pitanje ime bendu? Bosanski bečari, pa ja vjerujem da to bio gospodin Ivan Šimić kao i osnivač benda. Sad ne znam da li on i dao ime bendu, ali znam da je on bio ovoga dugovječni član. Ne, Alen Kralj Žučo. Uf, teško, da, teško. Dio Šimić je tada, da. Kako je naslavljen prvi album Bosanskih bečara? To ne znam, ni od prilike. Pjesma je Lijeke, točan odgovor. Da sam imao BC pogodio. I zna li gdje je osnivač i dugogodišnji voditelj bečara Ivan Šimić zadnji puta svirao sa svojim bosanskim bečarima? Ne, ali to ne mogu ni znati, budući da sam došao umjesto njega, tako da tamo kada je on svirao zadnju, sam vjerojatno nakon toga svirao prvu. U Vinkovcima. Ne, doček nove godine u Vukovaru, šaptali smo, ali... A dobro, gled. Nešto je znao. Nešto, da. Marin Banda je danas bio s nama. Hvala, hvala.